Jeste li danas dali sve od sebe? Jeste li ikad dali sve od sebe? Što to uopće znači? Jel to neka floskula? Za mene dati sve od sebe znači pojaviti se na smjene na sastanku i kad je za mene neprospavana noć, jer zbog sastanaka, rokova ili 300 mailova nisam stigla odspavati duže od 3-4 sata. Ili pak ne posustati kada mi sve vanjske okolnosti kažu Maja, ne, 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 to nije pametno ali onda pak unutarnji glas i intuicija mi kaže suprotno i onda ipak krenem dalje bez straha to znači nositi se sa posljedicama svojih naizgled nekad nelogičnih odluka i preokrenuti ih u svoju korist koliko god one ne bile idealne ili realne uvijek imamo izbor okriviti okolnosti tajming partnere ili preuzeti odgovornost i pogledati zapravo što možemo naučiti iz tih svojih možda ne baš idealnih posljedica naših odluka ili djelovanja. I kako možemo biti bolji i jači, jer uvijek možemo bolje i više. Jedna poznata svjetska kompanija napravila istraživanje koje je pokazalo da zapravo žene na razgovoru za posao za istu poziciju ne traže istu plaću kao muškarci. Traže manje. Je li vama to poznato? Je li vam je to normalno? Kasnije se ta isto kompanija obavezala da će, da će za tu istu poziciju, bez obzira na spol, dati istu plaću i muškarcima i ženama. Međutim, jesmo li mi žene zaista spremne dati sve od sebe? Za sebe same? Ja sam zapravo vrlo rano shvatila da nema smisla plakati nad provi, proli, prolivenim mlijekom. M gubiš energiju, M trošiš vrijeme, M se ništa ne može promijeniti. Moje moto ili nešto napravi za sebe ili šuti i zaboravi. Kao dijete od šest godina, u prvom sam razredu osnovne škole u zadnjoj klupi paralelno vodila nastavu. Bilo mi je dosadno, jer sam svu materiju koju smo učili odavno svladala kod kuće. Učiteljica naravno nije bila sretna. Mojim je roditeljima govorila da sam nemoguća. Na kraju godine, iako sam imala sve petice, nisam dobila pohvalnicu teško mi se bilo suočiti sa tom nepravdom međutim nisam čekala da interveniraju mama i tata nego sam odmah otišla kod ravnatelja škole i zamolila sam ga da me od sljedeće školske godine premjesti u novi razred sa novom učiteljicom roditelji znači vrlo kad su to saznali oni su se složili naravno i premjestili su me u drugi razred poanta ove priče nije da sam ja bolja pametnija ili zločestija od drugih Poanta je da sam odmah krenula u akciju i da sam dala sve od sebe da to i zaista promijenim, da promijenim zaista ono što mi se ne sviđa. Dječja logika na dijelu, a tako učinkovita, zar ne? Pablo Picasso je jednom rekao Action is the foundational key to all success. Ja duboko vjerujem da najčešće za sve najteže odluke je dovoljno samo da počnete. Tako je bilo i sa mnom. Moj put i odluka da se otisnem u samostalne vode je mnogima zvučalo kao potpuna ludost. Muškarac mog života, barem sam tada tako mislila, ostavio me mjesec dana prije nego što sam osnovala svoju tvrtku. A dvije najbolje prijateljice otišle su svojim vlastitim putevima. Dala sam otkaz u arhitektonskom studiju kojem sam tada radila i otvorila sam svoj u doba najveće recesije, krajem 2010. godine. Svi su mi rekli da nisam normalna, pa to je, je grana koja u recesiji prva strada. Nije me bilo strah, ali sam osjećala ogromnu težinu. Nedjeljom sam plakala. Uvijek nedjeljom. Znala sam da to nije moja priča. Nisam se mogla smjestiti u te gabarite, imala sam velike snove tata mi je znao reći da kaj fantaziram da trebam biti sretna ako si kao arhitekt u hrvatskoj mogu zaraditi mjesečno tri hrvatske prosječne plaće znali smo se posvađati ja bi mu govorila ja to nisam ja to neću cijelo vrijeme mi je u glavi bila misla o cijeli svijet je tvoj Bili neka druga žena išla linijom manjeg otpora ja to ne znam svog sam prvog klijenta upoznala sasvim slučajno traži me broj telefona ja sam mislila da mi se nabacuje imala sam 28 osam godina a on mi je rekao dat ću ti veliki novac po dva uvjeta hoću ključ u ruke i da sve bude u skladu sa svjetskim standardima ovo su moji roditelji oni su mi rekli pogađate jesi li ti normalna Mislim da me danas ponovo pitate, nisam sigurna da bi preuzela tako veliki projekt za tako poznatu svjetsku kompaniju i unaprijed ugovorila budžet bez da su prethodno bili izrađeni projekti troškovnika. Naime, to je vrlo nezahvalna pozicija za jednog arhitekta, jer vas može dovesti u vrlo tešku poziciju. Međutim, ja sam znala da je to rizik koji će se isplatiti i da je to pravi put kojim treba ići. Danas mogu sa sigurnošću reći da i hrabrima Bog pomaže. To je prvi i jedini projekt u mojem životu koji je preš, prošao bez jednog problema. Nakon toga sve se pokrenulo. Tada sam naučila da treba biti hrabar, jer ziheraši ne prolaze čak ni u monopoliju. Može zvuči kao kliše, ali ja zaista vjerujem da ako ostaneš u zoni komfora, Tvoj skriveni talent, koji možda ima ogroman potencijal da, da promijeni i preusmjeri cijeli tvoj život, će ostati sakriven. Taj moj prvi ozbiljniji projekt je nakon toga izašao u svim poznatim svjetskim magazinima i poslovi su počeli dolaziti. Čak i nekoliko njih van zemlje. Ja sam trebala nakon toga zaposliti veći broj ljudi, preseliti ured, preuzeti veću odgovornost. Promijenio se i moj način rada umjesto samo arhitektonskih rješenja i vođenje projekata, trebala sam naučiti voditi ljude. 2018. godine, kada smo dobili projekt dizajna novog centra Čikaga, u SAD-u bilo je više od petnaest tisuća registriranih arhitekata. A samo je moja mala tvrtka, iz njima relativno nepoznate zemlje, Hrvatske, dobila priliku da je, i da taj projekt ostvari. Grad Čikago, postavio je uvjet da se na taj natječaj može prijaviti tim koji čini arhitektonski ured, investitor i građevinska firma. Zato što je dio projekta trebala biti privatna investicija. Cijeli se južni centar Čikaga i dan danas pravi opasni geto trebao revitalizirati i zgraditi u pet faza kroz budućih deset godina. Iako direktorica vrlo malog ureda iz njima relativno nepoznate zemlje na Balkanu, odlučila sam da idemo na natječaj. I uspjela sam sastaviti tim. Okupila sam Berija, investitora iz Engleske, Cezara, vlasnika građevinske tvrtke iz Barcelone i Maju iz Latara. Cezar i Beri su na finalnu prezentaciju u grad Chicago poslali mene. Ni dan danas ne znam da li su bili toliko uvjereni u mene ili su mislili da nemaju što izgubiti. Nisam ni jela ni spavala danima od straha da što ću reći gradonačelniku Čikaga i ljudima u Uredu za prostorno planiranje. A osim toga, druge dvije, najveće, druga dva konkurenta bila je jedna Čikaška lokalna kompanija, a druga najveća develop development kompanija iz Kine čija je nasljednica ujedno i najbogatija žena na svijetu. Na svom letu do Čikaga, od ogromne treme, što ću reći svim tim ljudima, čak sam pomišljala da odustanem i da se povučem. No, sama sebi sam rekla, idem sad do kraja i daću sve od sebe. Dobili smo projekt. Kako, pitate se. Objasnila sam komisiji da, zašto smo mi najbolji izbor. I očito je moj stav govorio da neću pristati na ništa manje. Moji... Prijatelji i suradnici znaju da sam ja osoba koja misli da je sve moguće, ali moraš vjerovati u sebe i kad je najteže trebaš uprijeti najjače. Ta ogromna količina energije koju osjećaš kad je teško, to, tu energiju tuge, razočaranja, poniženja koja je ekstremna i zato izuzetno snažna, tu energiju treba preusmjeriti u kreativnom pravcu. i kretanju unaprijed nikako odustati. Mnogi su skloni kad je najteže odustati. Tada nisam odustala, a danas, dvije godine nakon, pred mojim su tvrtkom svjetski projekti. Momentalno smo u procesu otvaranja i u firme u Teksasu. A ja osjećam ogromno zadovoljstvo i leptiriću u trbuhu kao kad ste zaljubljeni. Ako ste mislili da vam je odmah lakše čim postaj čim postanete malo etablirani ili zaradite prvi veći novac, moram vas razočarati, nije. Odgovornost postane veća, obaveze ozbiljnije, a moj radni tjedan sve naporniji i traje neprekidno, bez vikenda. Tijekom radnog dana, najčešće tek u devet na večer ubacuju mi hranu u direktu auto iz omiljenog restorana. Sastanci su namješteni na minutu, često se preklapaju, često i za kasnim, a telefon mi je zaljepljen za uho, a sa najdražim ljudima razgovaram kad se vozim sa lokacije na lokaciju ili eventualno dok odrađuju sa mnom jedini mogući trening, a to je navečer brzo hodanje uzbrdo. Svakom se klijentu javim neovisno o tome da li treba napraviti rezidencijalni kvart u Chicagu ili napraviti malu intervenciju u interijeru. No, je li vrijedno svo to trčanje, stres, nedostatak vremena? Je li to vrijedno svih tih novaca? Pitaju se barem neki od vas sada. Na izgled, ako stvari gledamo jako plošno, rekla bih vam ne, nema tih novaca za kojima vrijedi toliko trčati. Međutim, tu se krije jedan bitan detalj, koji nije vidljiv izvana, ali i tekako je bitan, jer je unutarnji. Moj unutarnji drive nije novac. I ja zaista vjerujem da svim istinski uspješnim ljudima Motivacija ne leži u materijalnom, izvanskom svijetu. Ona je intrizična, unutarnja sila koja ih tjera da nešto stvore i naprave. A novac na je samo dobrodošla posljedica. Ja sam zahvalna na materijalnom obilju koje danas uživam, ali mogu vam reći da bi stvari za mene bile bitno drugačije i vjerojatno ne bi bila na ovoj pozornici da su motivi mojih poslovnih odluka uvijek bile materijalne naravi. Niti bi osjećala tu radost koju osjećam danas prilikom stvaranja, a koja mi je ujedno i dobar pokazatelj da sam na dobrom putu. Mogu li danas reći da sam u potpunosti savladala to za uzimanje za sebe u životu? Nisam. Osobito nekad nije riječ o poslu, ali mi idemo onom praksom do savršenstva. I ne samo kad je riječ o praktičnim vještinama, nego i o načinu razmišljanja u ostalom praksi življenja. I reći ću vam jednu stvar u koju duboko vjerujem i sigurna sam da je ispravna. Sve odluke, vaša uvjerenja, misli, snove, sve mora biti u skladu sa vašim unutarnjim bićem. Jer odluke koje donosite danas je život koji živite sutra. Vince Lombardi, vjerojatno jedan od najboljih trenera američkog nogometa svih vremena i vjerojatno jedan od najboljih trenera i jednog sporta ikada, jednom je rekao, ako ne pristanete na ništa drugo nego da dajete najbolje od sebe, začudit će vas što sve možete posjeći u životu. I zato je moja poruka vama, danas, dajte sve od sebe, donosite prvo odluke koje su autentično vaše, budite hrabre, Zauzmite se za sebe, ne odustajte. Tražite isto koji vaše muške kolege. Tražite to što želite i vjerujte da to zaslužujete. Pozdravite tremu, pozdravite strah, pozdravite tugu i... Razočaranje. Sve su to procesi koji zahtijevaju i zrelost i hrabrost. Ali takav način života je nemjerljivo više ispunjavajući i neprekidno vam daje mogućnost da rastete i napredujete. Zato dajte sve od sebe i ne pristajte na ništa drugo nego na najbolje. Najbolje od sebe. Hvala.